Assalamu alaikum. Naš izazov se nastavlja. Pisat ću ja sad, ne mogu da pratim više brojeve. Sljedeća knjiga nam je Mjesečna Endulske noći od profesora Džemaluddina Latića. Isto, ovu knjigu nisam čitala. Na neki način sa ovim izazovom napravi mi jednu listu. Ona je za sebe knjiga koju sam čitala. Nekoliko sam bila čitala, zadovoljna sa zadovoljstvom. I kako se zove, ovo je nešto druga, pa ćemo malo isprobati nešto jače, ako Bog da. Čitam 84. stranicu, pa ćemo nastaviti sa Busejnom. Busejna za sebe. Ipak je to razuman govor. Povezano su mi niti. Mada su njeni pokreti luđački. Iz očiju joj biju mutne i bistre vode tuge. Očaj i sjaj. Kao da nije na ovom svijetu. Dona Katalina, mama! Dona Katalina, odazovi se, molim te. Šta se s tobom dešava? Morat ću se zaustaviti. Ko zna šta to pjevaš? Don Juane, i gdje si? Dona Katalina pjeva. Čuj, o Izraelu, gospodar je naš Bog, Bog je jedan. I ti ćeš voljeti gospodara svoga Boga, svim srcem svojim, svom dušom i svom snagom. I ove riječi koje ja tebi danas upućujem. Biće ti u srcu, ti ćeš ih prenositi djeci svojoj. Usejna. Ja idem. Ja moram ići. Mojim mukama sada dolazi kraj. Ako me poslušaš za svoje i za moje dobra, tamo se prostire carstvo. Bezgranično kao i njegova mora. Poručuje mi moj dragi Samuel, koji me nije zaboravio. Utjeha za sva poniženja. Čeri moga naroda, sestro, otvoreno stoje vrate slobode. Bez straha možeš ispovjedati vjeru svoju, započeti život novi, skintu sa sebe jaram tuđih nauka i običaja koje su ti nametnuli drugi narodi. A pronaći put do prastare mudrosti predaka svojih. Prelijepa knjiga, već zbog sadržaja pretpostavljam, iz ruku dijela profesora Latića. Ja inače puno volim čitati ovakvih vrsta književnih dijela za sebe, a gledati ih kao pozorno, kako se zove, pozorišne komade je još lepši. Tako da prilijepo mi je bilo njega makar djelimično čitati, ako Bog da prvom prilikom čitam u potpunosti. I ako Bog da vrlo brzo pričamo o konceptima naših predaka. Lijep vam je dan.